hvala vam što ste pokazali interes za ovo. Ono što bih ja na početku volio reći, to je da bilo bi mi važnije od onoga što ja vama imam reći, ono što bismo mogli nakon toga zajedno jednim drugima reći u obliku dijaloga, komunikacije, pitanja, komentara. Pa vas ja sad već na početku molim i pozivam da to bude tako. Naravno, ako ono što ja budem vama govorio bude uopće inspirativno i nekoga potakne na reakciju, jel? Pa da me pretjeram, jer se nekad znam izgubiti s vremenom, da se kontroliram. Dobro, dakle, govorimo o književnosti, kako je naslov napisan, o hrvatskoj književnosti u Bosni i Hercegovini, ali to ćemo morati razlomiti u nekoliko aspekata. Glavni naslov je, to ste vidjeli, od pismenosti do književnosti. I on podrazumijeva, naravno, tu dijakronijsku liniju koja spada zapravo u povijest književnosti. Ali odmah na početku hoću reći da je i drugi aspekt važan, ako ne i važniji, a to je aspekt književnosti kao umjetnosti. Nekad, kad sam ja studirao davno, to se zvalo jezična umjetnost, umjetnost jezika. Kako to stoji na specifičnom malom primjeru hrvatske književnosti u Bosni i Hercegovini? Eto, te dvije stvari bi ja volio da danas malo raščlanimo. Nema tu ni nekih velikih nepoznanica, ali opet znam da tu ima i nekoliko momenata koji nije da su nepoznati, ali uvijek iznova traže neku novu pažnju, novo osvjetljenje i tako dalje. Odmah na početku bi ja sam sebi razbio ovu jednu moguću, neću reći predrasudu, ali neki kliše koji se tiče tretmana književnosti kao u povijesti književnosti, u odnosu na književnost kao umjetnost. U tom smislu, moj naslov od pismenosti do književnosti, ako ga razumijevate samo kao dijakronijsku liniju, zapravo nije dobar. Kako nije dobar? Odmah uzimam za primjer baš situaciju sa hrvatskom književnošću u Bosni i Hercegovini. Evo kako nije dobar. Tako što je, neovisno o dijakronijskoj liniji, književnost kao umjetnost, kao jezična umjetnost, se pojavljivala od samih početaka. Ako, što je već neupitno, iako se i to može dovoditi u pitanje, ako se pravi neka mikrofilološka analiza, ali ako uzmemo, recimo, da je Divković nekakav začinjavac, nekakva prva figura književnog izraza u Bosni i Hercegovini, onda to tu već možete vidjeti. Divković, naravno, ne piše sa sviješću, sa modernom sviješću književnog autora koji sjedi i ima svijest o sebi kao piscu za književnost, za umjetnost. On piše, zna se kako, piše utilitarno, poslije tridenta, jel, protureformacijski. Ali ništa za to. Jezik, imaginacija, slika, osobni talent, ako hoćete, radi i mimo onoga što autor sam hoće, želi, zna i cilja. Tako da vi u Divkovićevim tekstovima, koji su mahom prerade, prijevodi i prerade,
neovisno o svemu tome, vi u njegovim tekstovima i dan danas nađete itekako prisutnu književnost kao jezičnu umjetnost. To je nešto što je meni naročito važno da naglasimo. Dakle, u tom pogledu moj naslov od pismenosti do književnosti, ako ga razumijevamo kao neku evoluciju, nije do kraja dobar, nije precizan. No dobro, osim toga valjda naglasiti još nešto što je naravno notorna stvar, ali ne valja je zaboravljati. To što mi zovemo književnošću kao jezičnom umjetnošću, u našem slučaju, ovom našem specifičnom podnaslovnom, u slučaju hrvatske književnosti u Bosni i Hercegovini, postoji u dva vida, dva oblika. Jedan je taj pismeni, koji se bilježi grafijski slovima i piše u manuskriptima, pa onda ti manuskripti kasnije postaju tiskane knjige, barem oni koji imaju tu sreću da postanu, ali postoji naravno i u usmenom obliku. I taj usmeni oblik, koliko god smo mi njega svjesni, koliko god je on mnogo istraživan, zapisivan i tako dalje, ja bih se usudio reći da mi o tome još uvijek ne znamo ni blizu onoliko koliko bi trebalo znati, i to na dva načina. Prvi je što mi, neovisno o tome što su narodne usmene tvorevine, ne samo pjesme, nego i drugi žanrovi, skupljani, objavljivani i tako dalje, potpuno je sigurno da puno veći dio toga zapravo ne znam. Nije ni skupljen, ni objavljivan, ni tumačen i tako dalje. Između ostalog i zato što on postoji i danas među nama i ljudi se time bave, ali to je naprosto jedan korpus koji je u stalnom nastanku i koji je teško i pratiti. A druga stvar je to što i od onih usmenih tvorevina koje jesu zabilježene, mnogo toga stoji još uvijek neobrađeno. Recimo, treba samo uzeti u obzir arhiv koji je Matica Hrvatska svojevremeno predala Hrvatskoj akademiji znanosti, koji broji na desetine hiljada stihova, redaka, a u koje još niko praktično nije ni zavirio. Namjerno inzistiram ovdje danas na tome, na tom korpusu usmene književne umjetnosti, da bismo stekli ili da bismo osvježili tu predodžbu o ogromnosti, o životnosti i o važnosti tog korpusa i o potrebi da ga se ne napušta, da ga se puno ozbiljnije, temeljitije proučava i tako objavljuje. No dobro. Kada pokušavamo malo preciznije definirati o čemu mi to govorimo kad govorimo o hrvatskoj književnosti u Bosni i Hercegovini, onda je između ostalog jako važno imati stalno na umu i nešto što bismo mogli nazvati sociokulturnim kontekstom u kojem ta književnost nastaje i živi. I vi znate naravno o čemu ja govorim. Sociokulturni, ili ako ste povijesno sociokulturni ambijent Bosne i Hercegovine je to je notorna stvar, on je višestruk, pluralan. Možda je, ako govorimo o filologiji i o književnosti i o kulturi općenito, možda se najbolje poslužiti onim terminima koji su u filologiji poznati, o
Govorimo dakle o kontekstima, o krugovima Slavije, Slavija Latina ili Romana, Slavija Ortodoksa. To je nešto što je već kao terminologija standardizirana davno, ali naravno kad govorimo o Bosni i Hercegovini, onda imamo i treći moment koji bi se mogu nazvati Slavija Islamika. Kada malo te termine uzmete u razmatranje, a kada ih preselimo baš striktno u bosansko-hercegovački povijesni i kulturni ambijent, onda dobijete jednu sliku koja je nevjerojatno složena i koja uvijek iznova traži razmišljanje, tumačenje, pozicioniranje. Šta tu sve imamo? Imamo, dakle, prvo ima taj prvi član pojmovni, ta Slavija. Ona se odnosi, naravno, prije svega na jezik. Ali ne samo na jezik, to se onda širi i na druge kulturne i filološke aspekte. Ali eto, recimo, bazična stvar je pitanje jezika. Da, imamo tri civilizacijska kruga, ili je možda pretenciozno reći kruga, možda tri okrajka velikih civilizacijskih krugova, latinskog, katoličkog, pravoslavnog, porijeklom bizantskog i islamskog. S jedne strane, radi se o ljudima koji materinski iz kuće nose jezik koji je zajednički. Ali civilizacijski to su, hvala Bogu, to znamo, tri konteksta, tri kruga koji su kao religijski, prije svega, potpuno zasebni i što je još najvažnije, između sebe pregrađeni čvrstim pregradama. Plus, osim tog jednog jezika bazičnog koji ljudi nose iz kuće, koji je recimo zajednički, u ovoj višoj sferi, religijskoj, civilizacijskoj, tu su četiri jezika. Tu je latinski, tu je crkveno-slavenski, koji nije srpski govorni, to znamo. Tu je arapski kao bazični religijski jezik, ali onda ima tu i perzijski i turski koji elite znaju. A onda u neko doba pojavljuje se i hebrejski, ali opet u dva vida, hebrejski kao religijski, jedan od svetih takozvanih jezika, i jedan govorni vernakular koji je onaj ladino, onaj španjolski, jevrejski, židovski, koji se kod nas govori u gradovima. Ta bi se slika sad dala još dalje diferencirati, opisivati, ali ovo što sam do sad rekao, već je dovoljno da izazove blagu vrtoglavicu. E, unutar tog tako opisanog sociokulturnog i religijskog konteksta, izučavati književnost u svim njezinim relevantnim oblicima, pojavnim, a onda je još izučavati specifično, posebno kao hrvatsku komponentu u svemu tome, to je koliko kompliciran, toliko i vrlo, vrlo plodonosno izazovan posao. Naravno, ja ne govorim ništa novo, o tome postoje mnogobrojne dobre studije, radovi. Ja vas neću zamarati sa popisom radova, ali bi volio bih istaknuti samo nekoliko imena, nekoliko naslova bez kojih se ne može ovu materiju. Davno, negdje 930. recimo, poznati tadašnji sarajevski književni kritičar
i intelektualac evropskog formata Jovan Kršić formulirao je onaj svoj slavni pojam pripovjedačka Bosna. To nije knjiga, to je jedan njegov esej koji je napravljen kao predgovor antologiji književnoj, ali je po snazi formule, po snazi termina, pojma koji je uveo, ostao zapravo i do danas u nekoj koliko osporenoj, toliko još uvijek živoj filološkoj i književnoj upotrebi. Recimo, profesor Zdenko Lešić, kada je pisao mnogo kasnije, ovo naše doba, kada je pisao svoju dotomnu studiju o književnosti Bosne i Hercegovine, koju je on periodizirao od prvih začetaka modernog književnog izraza pa do kraja Austro-Ugarske vladavine, on je jednostavno uzeo Kršićev naslov, pripovjedačka Bosna, ali ga je naravno on razradio dalje u određenim aspektima i osporio, relativizirao, ali mu je odao puno priznanje kao dobroj, korisnom terminu i pojmu. Pa onda, recimo, imate studije, knjige, eseje Mithata Begića, koji su također nezaobilazne. To je od ovih nekih, recimo, starijih naslova koje valja imati na umu. Vi ovdje imate sjajne studije, knjige vaših profesorica Mejić i Beljan Kovačić. Posebno što se tiče ovih nekim baš posebno aspekata hrvatske književnosti u Bosni i Hercegovini. Također naslovi sarajevskog profesora Envera Kazraza koji i predaje u Sarajevu na fakultetu hrvatsku književnost. A evo i u najnovije vrijeme ima recimo studija koja je izašla, ja mislim, tu prije možda koji mjesec u Zagrebu, u sveučilišnoj nakladi Davora Beganovića, o također, kako je on to nazvao, hrvatska pripovjedačka Bosna. Vrlo zanimljiv je taj luk i pojmovni, i terminološki, i metodološki, koji, dakle, evo vidite, traje do danas. Ima isto tako, recimo, izvanredna knjiga Nebojše Lujanovića koja jeste samo o Andriću i samo isključivo namijenjena određenoj znanstvenoj polemici sa osporavateljima Andrića, ali također ima i vrlo značajna proširenja horizonta na cijelu književnost Bosne i Hercegovine pa i Hrvatsku. Šta bi još mogla navesti? Eto, recimo, ovako na pamet tih nekoliko naslova koje, ako se čovjek želi baviti ovim pitanjima, mora imati na umu. Neizostavni aspekt je vrijeme, kronologija, dakle onaj bukvalni raspon od pismenosti do književnosti. Ja bi to ovdje kolokvijalno rekao od Divkovića do Magdalene Blažovića. Pada mi na pamet ona kao ništa kategorično, ali kao autorica koja u naše vrijeme ispisuje neke jako važne književne tekstove i na taj način simbolički zatvaram taj luk, jel? A kad kažemo od Divkovića do danas, to je onda jedan ogromni, prije svega vremenski, povijesni, ali onda i književno-razvojni put, jel? Neću se zadržavati previše na tom prvoj nekoj epohi književnosti koja se otvara Divkovićem i koja je presudno obilježena intencijama tridentskoga
crkvenog koncila i onoga što zovemo protureformacijom ili katoličkom obnovom. To je manje više poznato, kažem, time se ne bi ovdje previše bavili. Ali je u tom rasponu, u tom vremenskom luku, od ogromne važnosti nešto drugo za nas, koji danas, kad kažemo književnost, imamo određenu predodžbu o tome šta je za nas književnost. To je taj moment koji je od ogromne važnosti, to je nešto što se događa također unutar Franjevačkog spisateljskog korpusa i događa se negdje na polovici 19. stoljeća, kada pisci Franjevci iskoračuju iz ovog modela nabožne, didaktičke, utilitarne književne prakse, spisateljske prakse, kako hoćete, i nastupaju kao pisci negdje između književnosti i znanosti, kako je oni otprilike osjećaju, ali kao autori, pisci sa već punom svijetom o sebi kao autorima i o pozivu onoga čime se oni bave. Za mene je tu uvijek paradigmatičan iskaz fra Ivana Frane Jukića, koji on ispisuje negdje, ako sam dobro upamtio, 849. ili 50. više nije ni važno. I to u jednom usputnom tekstu u polemici sa jednim novosadskim autorom, a koji se tiče nekih etničkih pitanja i konfesionalnih, a onda mu se tu u tom tekstu otme jedna rečenica koja mislim da i danas ima apsolutnu paradigmatsku važnost. On kaže, prigovarajući ovome svom oponentu, on govori kako religija u znanost i književnost upliva smjela imati ne bi. Za mene je to, recimo, u nekoj zamišljenoj intelektualnoj povijesti Bosne i Hercegovine jedan veliki povijesni trenutak. Prekretnica koja označava prelaz od, kažem, ove utilitarnog poimanja književnosti, ali i drugih disciplina, znanosti, tako dalje, ka ovom modernom, laiciziranom poimanju književnosti, prije svega, ali i znanosti kao barem relativno autonomnih disciplina ljudske prakse, duhovne i književne. I onda se od tog Jukića pa nadalje može pratiti unutar, sad to možemo locirati baš i u samu hrvatsku književnost u Bosni, ali i šire od toga, od tada se može pratiti ovaj nastanak, ne volim riječ razvoj, jer književnost kao umjetnost, kao i sve druge umjetnosti zapravo nije dobro gledati kroz pojam razvoja. Nema tu razvoja, tu ima samo osvajanje različitih oblika i načina obrade građe, ali dobro. Od tada, dakle, nastaje jedan novi, potpuno novi laicizirani pogled na čitavu tu oblast koju zovemo književnošću, ali i druge oblasti. Spomenuti Zdenko Lešić u ovoj svojoj dotomnoj studiji, koja je, nažalost, malo poznata jer je imala tužnu sudbinu. Vi je, naravno, imate sigurno u svojim knjižnicama, ali općenito malo poznata jer je objavljena neposredno pred rat ovaj i zapravo nije uopće doživjela pravi život knjige. Vrlo ju je teško naći, osim u specijaliziranim knjižnicama. Ja je imam tako što ću, evo, pred vama svima priznati, što sam autora izmolio na koljenima dok je još bio živ da mi da svoj primjerak tih dvaju tomova, pa sam morao iskopirati, drugčije ne bi mogu imati. Dobro, a zašto to spominjem sad njega? On uzima
istoga Ivana Franu Jukića, ne toliko u ovom pogledu koji sam ja malo prije apostrofirao, nego za književnost možda još važnije, on ga uzima kao prvog pisca u povijesti Bosne i Hercegovine koji piše autorsku umjetničku prozu. To je opet još jedan od, kako bih rekao, od neprocjenjivih Jukićevih doprinosa razvoju našeg književnog izraza. Lešić je to naravno istražio vrlo minuciozno, jer je otkrio da, baš otkrio, prije Lešića niko nije obratio pažnju na to u pravom smislu riječi. Naime, on je otkrio da Jukić kada, pošto se Jukić zajedno s Martićem i sa drugima bavio intenzivno skupljanjem usmene književne građe u Bosni i Hercegovini, narodne pjesme, dragonetke, priče i tako dalje, onda je otkrio da je Jukić objavivši u svom bosanskom prijatelju nekoliko narodnih pripovjedaka, objavio i dvije za koje je Lešić odmah pretpostavio da ne mogu biti baš preuzete iz pučkog govorenja po razno raznim stilskim elementima i onda se time bavio vrlo studiozno i ustanovio da je to zapravo Jukićeva autorska proza. Ona je naravno motivski naslonjena na usmenu pučku književnost, ali samo naslonjena. I onda je on, koliko god je bio skrupulozan znanstvenik, što bi se rekao punim ustima, Jukića proglasio kao prvog autorskog proznog pisca u povijesti književnosti u Bosni i Hercegovini. Dakle, ne samo u sklopu korpusa hrvatske književnosti i tako dalje. Dakle, to je nešto što ne ocjenjuje važnosti kada govorimo o ovome modernom razvoju književnog izraza od te neke polovice 19. stoljeća prema danas. Da sam sebe podsjetim još na nešto. Da, malo prije sam spominjao taj silno zanimljivi aspekt jezika u književnosti Bosne i Hercegovine, imajući na umu tu dvostrukost, s jedne strane zajednički vernakular, a s druge strane ove razvijene takozvane svete jezike. I propustio sam naglasiti jednu isto tako silno važnu stvar kad govorimo o tom prepletu. Ta situacija sa jezicima, sa jezikom, sa jezicima, šta je za njoj važno? Važno je to da ona obilježava svakodnevni život svih ljudi. Dakle, te sfere, te različite sfere jezične, one nisu nešto što živi apstraktno samo za sebe u nekim odjeljcima, u nekim ladicama, nego između ostalog žive tako da obilježavaju, kažem, život svih ljudi svakodnevno. Bez obzira na to znaju li ljudi te jezike ili ne, mi znamo da ne znaju. Jel? Vjernici, muslimani vjernici, katolici vjernici, pravoslavci, oni ne razumiju jezike kojima se njima obraća njihova religijska institucija, njihov kler, ali to ne znači da prisutnost tih jezika, njihova melodija, neki pojmovi iz njih i tako dalje, ne ulaze u njihov mentalni svijet, njihov psihološki svijet, njihov senzibilitet i u njihov osjećaj zasebnosti vlastitog identiteta odnosno na ove druge. To je od ogromne važnosti. Nekad se mi između sebe znamo izrugivati jednim drugima u smislu kao, eto, slušate tamo neki jezik u džamiji, u crkvi koji ne razumijete. Da,
ali to nije za izrugivanje. To ima silno važno, ovo, važan utjecaj na formiranje vlastite svijesti, o vlastitoj pripadnosti itd. itd. i o različitosti prema onome drugom. Kao što ovaj vernakularni jezik istovremeno u tim istim psihologijama ljudskim stvara osjećaj bliskosti. Ne mora, kad kažem bliskosti, ne moramo podrazumijevati ljubav, prijateljstvo itd. Ima tu svega kao i u svakoj ljudskoj zajednici. Ali jezično potpuno razumijevanje među sudionicima ovoga sociokulturnog konteksta je silno važno, opet kao nešto što je komplementarno onoj situaciji sa jezicima koji se ne razumiju, ali se osjećaju kao dio svoga identiteta. Sve to skupa utječe naravno i na književnu, spisateljsku recimo još uvijek situaciju u onim starijim periodima i opet bi se poslužio jednom slikom. Recimo, tamo negdje u 17. stoljeću žive paralelno jedan s drugim dva pisca. Živi Matija Bivković i njegov nešto mlađi suvremenik, Hevaji Uskufi, muslimanski pisac, teolog, pisac, pjesnik itd. I to ne žive predaleko. Ako je Divković živio u Olovu i u Sarajevu, ovaj je negdje u Tuzli, dobro, to tada jest malo dalje, ali ipak nije predaleko. Mogli su jedna za drugog znati. Zašto ne? Mogli su znati da postoji onaj drugi. Ali u književnom smislu, u smislu književnom i teološkom naravno, oni žive, rade, pišu kao da apsolutno nikakvog dodira nemaju jedan s drugim, odnosno kao da njihovi svjetovi nemaju dodira jedan s drugim. Tu do duše valja imati na ovu jednu malu korekciju kad je u pitanju ovaj drugi Uskufi. On naime piše paralelno i na ovim orientalnim jezicima, prije svega na arapskom, ali on je već i pripadnik onoga kruga koji nazvah Slavija Islamika. Jer on piše i na vernakularu, na jeziku koji i on i Divković nazivaju jednako, bosanski. I moja korekcija se odnosi zapravo na onu njegovu čuvenu pjesmu Hodite nama vi nabiru, čije interpretacije su umjele mnogo pomutnje u ovaj naš neki suvremeni interpretativni prostor, ali koja se u biti svodi na to, na autorovu zabrinutost, što ovi drugi neće da prihvate jedini spas na onome svijetu, tako što neće da prihvate moju vjeru. I sad naravno to, a pjesma inače jezično vrlo zanimljiva, mjestimično izvanredno. E sad naravno to može, pogotovo u ovim našim otrovanim prilikama koje danas živimo, to može izazivati razno razne pogane interpretacije itd. Ali valja imati na umu jednu jednostavnu činjenicu da koja sve to poništava te zlonamjerne interpretacije. Naime, ima li jednoga monoteizma, a da nema to uvjerenje? Nema ga, naravno, ne bi bio monoteizam. Isto tako je sve do nedavno katolička crkva propovijedala doktrinu da nema spasa izvan katoličke crkve, pravoslavlje neću ni govoriti, i tako dalje. Dakle, to što on piše tada u tom svom nekom 17. stoljeću,
to nije izraz, to nije toliko izraz nekakvog njegovog zlog, zločestog prozelitizma, koliko izraz njegove iskrene brige za te ljude koji evo, imaju ovdje, evo, primjer kako se mogu spasiti, a neće. I tako dalje. Ali, otišao sam malo dalje od same književnosti, iako je to sve njezin dio sastavni, ono što je meni ključno u svemu tome je taj preplet, preplet ovih krugova, s jedne strane ovoga niskog, da ga tako nazovem, vernakularnog, pučkog, i ovih civilizacijsko-religijskih konteksta koji se tu u tom prostoru njeguju svakodnevno. To me dovodi do toga da, ono kako sam na početku pokušao sam sebi postaviti zadatak, da i to što nazivamo hrvatska književnost u Bosni i Hercegovini, da je ugledamo, sagledamo, da je doživimo u dvojstvu njezinoga, danas je popularno reći identiteta, iako je ta riječ već potpuno kompromitirana, s mnogo razloga. U kojem smislu dvojstvo? Vrlo jednostavno. S jedne strane, ona ima svoj unutarnji, neku svoju prepoznatljivu unutarnju konzistenciju koja se tiče mnogih elemenata konstitutivnih za književni izraz, a istovremeno ona vrlo organski sudjeluje i u ovome širem kontekstu bosansko-hercegovačkog književnog razvoja i kulturnog uopće, koji smo imenovali već ovako kako smo imenovali. I to je nešto što nije, kako da kažem, dijakronijski gledano, to je nešto što se u određenim epohama ili razdobljima ponašalo u pomalo uvijek promijenjenim oblicima i odnosima, ali nikad nije prestajalo biti važan, rekao bi čak konstitutivni element i hrvatske književnosti u Bosni i Hercegovini i ovih drugih dviju književnosti kako i danas pozicioniramo i ukupne interaktivne književne situacije u Bosni i Hercegovini. Vrlo bi bilo zanimljivo, i o tome ima naravno studija, vrlo bi bilo zanimljivo razmišljati o tome kako to izgleda danas. Danas, kada su se tri nacionalne zajednice u Bosni i Hercegovini tako oštro, barem tendencijski oštro, naglašeno, iznutra počele razvijati kao zasebne, kao sebe dovoljne, a književni život pokazuje zapravo nešto drugo. Ako observirate današnji književni život u ovom nascentnom trenutku u Bosni i Hercegovini, tu bi se dalo, to polje je silno izazovno za tumačenje, za interpretaciju baš u ovim ključevima koji su, kako rekao, povijesno zapravo stvar dugoga trajanja. Jest da je to sad nešto drukčije nego što je bilo recimo u razdoblju Jugoslavije, pa drukčije u odnosu na ono austro-ugarsko razdoblje, a pogotovo drukčije u odnosu na ono prethodno dugačko-otomansko razdoblje. Ali i danas je snažno, i danas živi, pulsira, i o tome ja ne moram vama govoriti, jer vi sudjelujete u tome više nego ja. Ja sam se pomalo isključio, jel? Ali je zanimljivo. Zanimljivo je baš to kako nasuprot političkim tendencijama svojevrsnog izoliranja, osamostaljivanja, autarkije neke kulturne i književne, nasuprot tome sam književni život govori nešto drugo. Pisci i spisateljice u današnjoj Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj i u
bošnjačkom korpusu nekom, recimo nazovem ga sarajevskim, iako to nije precizno, i u Hercegovini, u Hrvatskom, kako da to nazovem, iz vlastite svoje autorske pozicije, to mi je prije svega važno, ne pokazuju, ili barem ne dominantno, ne pokazuju nikakvu unutarnju impliciranu neku težnju, neku volju da se iz tog širokog konteksta isključe, da budu nešto posebno i tako dalje. Naravno, u samom svom pisanju oni njeguju ono što njeguju. Vi sad od pisca do pisca, od naslova do naslova možete ustanovljivati razlike i razne ambicije i tendencije, ali generalno uzevši, dakle, književni život, kažem, za razliku od političkoga, pokazuje tu neku, naprosto tu životnost koja ne negira posebne identitete, ali ne insistira previše na njihovom odvojenom životu, da tako kažem. E sad, to što sam rekao, to naravno nije nikakav utvrđen i potvrđen nalaz, to je više jedna hipoteza, ali bi ja volio bi da ona postane predmetom interpretacija, istraživanja i tako dalje, a možemo o tome i razgovarati. Ja. Još sam ja nekoliko stvari imao na umu, ali ja bi sad otprilike i završavao, jer to što sam imao na umu neće biti da je previše važno. Čim sam ispustio, da, nešto ipak neću ispustiti. To su dvije stvari, jedna se tiče hrvatskog jezičnog paradoksa, druga se tiče, naravno, koga bi drugo nego Ive Andrića. To što nazva hrvatski jezični paradoks i što jeste jako važno i u filološkom smislu, ali i u književnom smislu, književnosti kao umjetnost, ako hoćete. O čemu se radi? Vi to znate, samo hoću da to osvježimo. Hrvati kao zamišljena cjelovita nacionalna zajednica imaju, neću reći kao niko u Europi, jer u Europi ima svakako još situacija, ali je Hrvatska u nekom smislu najizraženija, utoliko što Hrvati, kao zamišljena cjelovita zajednica, su strogo govoreći trojezičan narod. Nekad u vrijeme mog studiranja, da bi se ublažila to stanje, to se nazivalo dijalektima. Međutim, moderna znanost lingvistička zna jako dobro da se u Hrvata radi o tri jezika. Vi znate o čemu ja govorim. O kajkavskom, čakavskom i štokavskom. To su za modernu lingvistiku jezici. I oni stvarno jesu jezici. Ne samo da su jezici po svom jezičnom statusu, nego su jezici i po literaritetu. Hrvati imaju veliki, prevažni korpus čakavske književnosti. Imaju korpus kajkavske književnosti. Krleža, kada je davno svojevremeno obilježavana godišnjica ilirskog pokreta, naglas pred punom salom znanstvene publike i političke, naglas lamentirao nad sudbinom koju je ilirizam namijenio kajkavskom jeziku tako što ga je ukinuo, izbacio iz književnosti i tako dalje. A da je to tako, naravno, to govori i sama praksa. Hrvati jesu od te slavne dečke situacije 850. Oni jesu kao
kako ćemo sad to reći, službeni, standardni ili već kako god hoćete jezik usvojili, štokavski takozvani dijalekt. Ali sad vam skrećem pažnju na jedan ljudski, psihološki moment. Kad se govornik standardnog hrvatskog jezika, koji je štokavski, kad se on pojavi u vernakularnim situacijama, gdje ljudi govore neki svoj materinski, čakavski ili kajkavski, ili neku od formi tih dvaju jezika, ne zna se ko se tu osjeća neugodnije. Ili oni kojima on govori, ili on koji govori njima. Jer se jako dobro, bez ikakvih uplitanja lingvistike, sociolingvistike, teorija raznih, jako se dobro vidi da su to različiti jezici, ali šta je bitno? Bitno je da se ovaj koji govori kao, recimo, standardnim hrvatskim jezikom, bitno je to da je on, hoćeš, nećeš, ovima drugima nadređen. Bez obzira kako se on sam ponaša. Situacija je samo takva da se osjeća da je on njima nadređen, on govori kako treba, a oni ne govore baš kako treba. Ako se složimo sa jednom najjednostavnijom tvrdnjom, koja nije samo sociolingvistička, nego i empirijska, da u jeziku nema ništa neispravno. To je nama samo nametnuto, kao i hiljadu drugih stvari. Jezik naime ne može biti neispravan. Ako slušate staru baku neko, ako ima još takvi stari baka u Širokom ili negdje tu, kako govori, otkud vama obraz i otkud vam pamet da njoj kažete da ona govori neispravno? Ona govori svojim jezikom. Ona govori najispravniji mogući jezik. Jedini koji ona zna i njime vlada, to ću vam isto reći, savršeno. I izražajno, i ekspresivno, i kako god hoćete. E, u tom smislu, dakle, Hrvati kao cjelina imaju tri jezične prakse koji doista imaju status jezika. E, a šta je sad tu paradoks? Hrvati, jer mi govorimo o književnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini, Hrvati u Bosni i Hercegovini, ako ih smjestimo u bosansko-hercegovački sociokulturni ambijent, koji je njihov primarni sociokulturni ambijent i politički, oni u Bosni i Hercegovini taj problem nemaju. Dapače, oni su u Bosni i Hercegovini jednojezični, ali ne samo između sebe, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini zajedno sa druga dva naroda. E sad ja ne bi dalje, pozivam vas da malo razmislimo o tom hrvatskom paradoksu, koji je zaista jedinstven, zanimljiv i jedino nije zanimljivo ako se od njega ograđujemo, ako nećemo da ga vidimo, jel? Dobro. Ivo Andrić, završit ću s njime, ali ne kao toliko sa njegovom važnošću kao pisca, jer to znamo svi, bilo bi nepristojno da ja o tome ovdje govorim. Ivo Andrić je naravno, to je već trivialno reći, naša najvažnija književna činjenica. Nema dalje. Šta mogu dalje od toga reći? Ali šta je važno u kontekstu ovoga što mi danas govorimo? O hrvatskoj književnosti u Bosni i Hercegovini, o književnom ambijentu u Bosni i Hercegovini kao cjeline, o povijesnom razvoju, o različitim aspektima svega toga. Ivo Andrić je upravo kao, neću reći najviše,
visoki stupanj književno-umjetničkog izražavanja i književno-umjetničkog rezultata, on bi mogao za nas ovdje biti najvažniji upravo kao paradigma, kao primjer kako književnost, kada je prije svega umjetnički ostvarena, kako je ona u stanju da istovremeno svjedoči o silnoj dubini, o silnoj sondi koju književnost umjetnost spušta u sve ove slojeve o kojima govorimo, povijesne, kulturne, civilizacijske, sa svim njihovim različitostima, sukobima i prožimanjima, ali je isto tako važan i kao pisac koji je upravo svojom umjetnošću pokazuje ono što valjda samo umjetnost i može, pokazuje kako se može bez ikakvih unutarnjih lomova biti transgraničan. Mi nemamo, ne samo mi ovdje, nego ja mislim i cjelokupnoj južnoslavenskoj književnoj civilizaciji, mi nemamo takav primjer kakav je Andrić u tom pogledu. U svakom pogledu transgraničan, u jezičnom, u nacionalnom, u tematskom, motivskom i tako dalje, da ne nabrajam. Eto, ja bih s tim završio.